odnos odnosu Stanije Dobrojević i Jasmina Durđića prethodnih meseci naširoko se pisalo i pričalo, dok je ona u jednom momentu stavila tačku na njihov odnos zbog niza afera i spletki pod patronatom njegove nekadašnje partnerke Aneli Ahmić koja je trenutno u eliti. Stanđa je nedavno došla na snimanje jedne emisije, a dovezao ju je upravo Asmin, što su zabeležile i kamere a sada su pravu pometnju na društvenim mrežama napravile njihove identične fotografije. Iako nisu hteli da objave zajedničku fotografiju, po svemu sudeći, oni se trenutno nalaze zajedno u Majamiju, u Americi. Stanija je pozirala u jednom barbi lokalu i sve to objavila na svom Instagramu. A ubrzo se Jasmin oglasio sa sličnom objavom na kojoj se jasno vidi da se nalazi na istom mestu kao i Stanija. Preostaje da vidimo da li će se ona oglasiti povodom ovoga te otkriti da li je došla do pomirenja. Iako prema njihovim Instagram profilima i više je nego očigledno da jeste te da mu je ona prešla preko čak i eksplicitnog snimka.